Prije svega pozdrav svima. Evo, prije nekoliko dana predstavljena je još jedna u nizu reformi našeg obrazovnog sustava. I moram reći da sam šokiran. Šokiran i konsterniran zato što se mesarskim nožem reže satnica informatike. U doba 21. stoljeću, u doba 4. industrijske revolucije, u doba kada raspravljamo o umjetnoj inteligenciji, kada raspravljamo i o etičkim implikacijama umjetne inteligencije, mi režemo satnicu informatike za 50%. Jednostavno ne stoje one isprike da se satnica informatike povećava, budući da su sva djeca, unatoč tome što je informatika bila izborni predmet, u pravilu na informatiku išla. Na ovaj način mi djecu zakidamo, zapravo oni ostaju bez vrlo važnog alata u modernom svijetu. Budući da informatikom smo okruženi sa svih strana, u svakodnevnom životu, to je definitivno nešto što će se u budućnosti još dalje razvijati, mi učenicima zapravo taj alat iz ruku uzimamo. To je prva stvar koju želim s vama podijeliti. Druga jest, ja sam kao i učitelj, i učenik, kao i student proživio barem 7 reformi. Niti jedna nije uspjela. I način na koji je ova pripremljena, sumnjam da će uspjeti i ova. Prije svega zbog toga što je, iako je dobro zamišljena, infrastrukturno teško provediva. Možemo govoriti i o kadrovima, naravno, ali u ovom trenutku mi se čini infrastruktura kao puno problematičnija, zbog toga što mnoge naše škole, posebice u gradovima, jednostavno nemaju dovoljno prostora za ovako ambiciozan projekt. Ako ćemo mi tek graditi i dograđivati škole u sljedeće 4 godine, ta reforma zapravo neće ni moći zaživjeti prije te 3 ili 4 godine. Ako imate pitanja, tu smo. Kad smo pomenuli informatiku, pa je sa društvene mreže, i on širi se, a već i konkret predlaže zabranu Tik Toka. Kako gledate na te zabrane i koristi kada bi osobno možda? Ja je osobno ne koristim, mnogi je koriste i preporuka je Europska komisija, ako se ne varam, zaposlenicima da na službenim telefonima ne koriste tu aplikaciju. Nažalost, postoje određeni sigurnosne implikacije oko korištenja ista. Međutim, ja ne vjerujem da su zabrane dobar način rada. Ne braniti, više educirati, pa ako netko želi preuzeti neki sigurnosni rizik, to je njegova stvar. Što se tiče službenih telefona, to je stvar sasvim druga. Ako su preporuke da postoje određene sigurnosne ugroze, tada ih treba poštovati. Pa ono što sam vidio nudi neke napretke, no mislim da prije svega poslana je jedna jako, jako loša poruka time što vlada nije slušala oporbu kada smo predlagali na samom početku što i kako treba napraviti. Znači, to vam je prva stvar. Često slušamo od vladajućih, ja imao sam to prilike slušati neki dan, oporba ništa ne predlaže, samo kritizira. Kad predlažemo, onda se naše odbija gotovo po defaultu, a onda vlada kasnije te ideje ugrađuje kao svoje. Mislim da šaljemo lošu poruku, vladajući šalju lošu poruku, mogli smo brže i efikasnije pomoći ljudima kojima je trebalo. Evo, konkretno zakon o osobnoj asistenciji se donosi zadnjih 10 godina, sada je konačno došao u proceduru. Ovaj dio da osobe koje imaju roditelje njegovatelje više neće imati pravo na osobnog asistenta, što mislite o tome, ima li šansa da se to makne iz zakona, što oporba može učiniti? Pa mi ćemo svakako raspravljati i ukazivati na probleme, zakon će ići kroz 2 čitanja, dakle vidjet ćemo što će predlagatelj usvojiti od naših prijedloga, ali mislim da je to sad u ovom trenutku još prerano za reći. Nadajmo se da će sada biti malo otvoreniji ipak na prijedloge. Hvala.